smo svjesni svega što se ove godine desili i te kako se pripremili za 2023. Osim onih koji su ostvarivali jako dobre rezultate iz poznatih razloga, drugi dio gospodarstva je ojačao svoju otpornost na način da smo svjesno prihvatili dio tereta kako u svoja prsa kroz lošije rezultate nego godinu dana ranije, a podijelivši to kako sa građanima, tako sa svojim dobavljačima i naravno dijelom sa vladom. I da smo zapravo prisjetili se godine na izmaku, čuli o namjerama vlade za 2023. i imali jednu točku dnevnog reda, a to je izbor predsjednika i dva dopredsjednika Gospodarsko-socijalnog vijeća u sljedećoj rotacijskoj godini. U 2023. GSV predsjeda Hrvatskog poslodavaca, ja ću biti predsjedavajući, a moji kolege dopredsjednici bit će ministar